Udruga Trokuta mladih ove subote provodi eko akciju. Je, tako je, pravo ste, ovu subotu ujutro u 9 sati započinjemo akciju čišćenja kozjaka kao što smo radili lani s namjerom da osvijestimo ponovo narod po pitanju ekologije i da očistimo koliko možemo očistiti smeća na kozjaku. Potporu ste dobili i od grada Kaštela? Potporu smo dobili od grada Kaštela kao i od planinarskog društva Malačka. Oni su rekli da će nam pomoći svojim članstvom u čišćenju kozjaka. Također pozivamo i sve ljude koji žele doći pri pomoći i također i sve ostale udruge da dođu, da nam daju ruke i da skupa napravimo tu jednu dobru stvar. Kada će započeti akcija? Ujutro u 9 sati počinje, trajaće dok ima sunce ili dok ima volje za rad, znači možda čak i nakon što sunce padne. Možemo napomenuti da smo lani očistili 80 tona ili čak 90 tona otpada i ove godine ima znatno manje onome što smo gledali, i znači da možemo reći da smo uspjeli dijelom u prošloj akciji. Osvijestili smo narod, potakli smo ih na razmišljanje o ekologiji i potakli smo ih da razmišljaju kako će se ponašati prema prirodi prije nego što naprave nešto, ajmo reći,